Subahajr, dobro jutro iz kišnog Kabula. Nije nas sreća poslužila, pada kiša. Danas idemo za Gazni, tako je i u Gazniju kiša. Hladno je, ali proćemo nekako. Valjda neće biti toliko strašno. Ako bude kiša koju juče, moćemo nešto snimiti, vidjeti. Tako da sad idemo za Gazni, čeka nas isto možda, mislim, 3 sata putovanja. I onda se opet vraćamo za Kabul. Čekamo Zača da dođe po mene i idemo polako. Pa se vidimo. Ćao. Nakon 4 sata vožnje po baš uništenoj putnoj infrastrukturi i kišom koja me pratila cijelo vrijeme, stigao sam u Gazni. Naime, Gazni je glavni grad provincije Gazni u centralnom Afganistanu, nalazi se na 2200 metara nadmorske visine. Gazni ili Gazna je bio naziv grada prije oko 1000 godina. Grad je bio centar Gaznavitskog carstva koji je obuhvatalo današnji Afganistan, Pakistan, jedan dio Irana te sjever Indije. Ovdje je radilo oko 400 pjesnika i naučnika kao što su Firadausi, Unsuri, Sanaji i Anvari. Oni su dali veliki doprinos razvoju perzijskog jezika koji se naziva i Dari, te perzijske književnosti. Gazni od 2001. godine nakon svrgavanja Talibana i američke invazije na ovu zemlju bio poprište čestih borbi sve do 2021. godine kada su Talibani preuzeli ponovo cijelu zemlju. Prva i jedina asocijacija do mog dolaska u Gazni bili su Talibani i to je sve što sam znao o ovome gradu. Uopšte nisam zamišljao ovako ovaj grad, nisam imao predstavu da je ovoliko velik te da ima raznih znamenitosti za pokazati. U nastavku ćete vidjeti destinacije koje sam obišao kao što su poznati Gazni minareti, stari Gazni grad te jednu novu atrakciju koja je sagrađena nakon ponovnog dolaska Talibana. Riječ je o ratnoj instalaciji Muzej tenkova, ali ne bih vam previše otkrivao, vidjet ćete sve u nastavku. Moja prva destinacija su Gazni minareti, smješteni na obroncima Gaznija. Minareti Gazni su dvije bogato ukrašene munare, izgrađene su sredinom 12. vijeka i jedini su sačuvani elementi džamije Bahram Šaha. Dva minareta su udaljena 600 metara jedan od drugog i leže u otvorenoj ravnici sjeveroistočno od grada Gaznija. Minareti su u 19. vijeku imali visinu od 44 metra prije nego što su gornja polovina oba minareta se srušila u zemljotresu 1902. godine. Sada su minareti visoki oko 25 metara i izgrađeni su od pečene cigle od blata. Površina kula je lijepo ukrašena složenim geometrijskim uzorcima i kuranskim ajetima. 60. godina 20. vijeka oba minareta, odnosno njihovi ostaci, dobili su limene kupole u svrhu zaštite od vanjskih utjecaja najviše vode i snijega. Prva munara nosi naziv minaret Masud III, po vladaru koji je započeo njezinu gradnju, dok druga munara se zove Bahram Šah minaret, po sinu vladara Masuda III. Munara Bahram Šaha inspirisana je munarom njegovog oca, sagrađena je nekoliko decenija kasnije, ali je stilski jednostavnija. Također,
Zanimljivo je vidjeti da se i danas pored drugog minareta nalazi kostur tenka iz sovjetsko-afganistanskog rata koji vjerno svjedoči jednoj epohi u afganistanskoj historiji. Ostao ovdje da svjedoči otporu koji su oni dali okupatoru, odnosno Sovjetima koji su došli krajem 70-ih godina i okupirali Afganistan. Sve što je se moglo skinuti sa tenka, skinuto je. Tako da, kako je tu unutra izgledalo. Bilo je još tenkova i kod ovog dole prvog minareta, ali su sklonjeni. Tako da vidite kako izgleda minaret, jedan i drugi. Kako to sve izgleda, koliko se tamo prostire taj drevni grad. To bi bilo to što se tiče ove destinacije. Idemo dalje. Ne možete ni zamisliti koliko je hladno. Kiša pada cijelo vrijeme, vjetar, sve je puno vode, noge su mi mokre. Evo čekamo vozača i idemo dalje. Još jedan pogled na minaret i tenk. I drugi minaret, kao što rekao, razdaljina je 600 metara između ova dva minareta. Ovo je stari dio Gaznija. Kao što vidite kako je to nekad bilo. Evo ga još jedan tenk. Kao simbol otpora. Ne znam koliko možete vidjeti ta dva minareta. Ovo su sve ostaci starog grada Gaznija. Vidite kako je i vrijeme doprinijelo da se ovo polako urušava, ali to je što je. Ovo dole su isto stare kuće, ali i dalje u njima žive ljudi. Tako da. What's that mean? Allah. Allah. My God. To je postavljeno baš da se vidi iz grada. Ovaj tank koji drugi što se nalazi iza ovog zida postavljen je na vrh ovog brda, kao što sam rekao, kao simbol otpora i vjerovatno poruke da će se boriti za svoje, što su i radili. Borili su se protiv Sovjeta
Borili su se 20 godina protiv Amerikanaca. Oni su istrajali u svojoj borbi. Sad je drugo pitanje, šta su donijeli narodu, kakvu budućnost, to su već neke druge teme. Ali ovdje možete vidjeti motor tenka, osovina, ali sve što je se moglo izvaditi, skinuti sa ovog tenka je urađeno. Ostalo je samo, tako reći, kostur. Posle obilaska minareta i starog grada došli smo na ručak u jedan restoran i onda idemo dalje da posjetimo muzej i još neke atrakcije. Stvarno sam nekako iznenađen Gaznijem, nisam zamišljao da je ovako lijep grad i dosta je ono ko Kabul sređen. Mislio sam da je to nekako porušeniji grad i da nije izgrađen, s obzirom da su ovdje, da je ovdje bilo veliko snažno uporište Talibana u Gazniju i cijeloj ovoj provinciji. Zamišljao sam da je ovaj grad više porušen, ali vidim da ima ono, ima koji u Kabulu, ima dijelova gdje je porušeno, gdje je staro, a ima dijelova gdje su stvarno lijepe zgrade, velike, sređene, tako kao što možete vidjeti, lijep grad nekako. Evo sad smo došli ovdje u Galaxy restoran, vrlo lijep restoran, sad ćete vidjeti. Ovdje je grill majstor, većinom su ovako i napravljeni grilovi ispred lokala da bi se to vidjelo malo. Ovdje je ovo što je već gotovo, vidite kako je lijepo pečeno pile. Dosta je hrana začinjena. Do sada sam jeo 3 vrste supe povrtne i svaka me oduševila. Ovo su ovdje napravili ako su u pitanju žene same ili ako je porodica. Ako je porodica, da budu malo intimni. Ovo je otvoreni taj dio, tako gdje bi se moglo tu sve smjestiti, kuhinja i stvarno lijep restoran Galaxy u Kabulu, u Gazniju, stavit ću lokaciju, tako da evo možemo vidjeti i šta nude. Ja sam naručio američku picu, bilo je još neki, ali ajde da probam to što se tiče, koliko vidite od svjetlosti pića, imate svježe cijeđene sokove, sladoled, ovo su vjerovatno neki ko šejkovi, obavezno u ponudi su čajevi, također ima riba, nešto ko šavarma, ko kebab, salate, tako da imaju raznovrsnu lijepu ponudu, pice, hamburgere, njihova hrana, tako da baš lijep restoran. Tako da me Gazni me baš iznenadio, zamišljao sam nekako Gazni da je devastiran grad, da je porušen, nisam imao predstavu da je ovoliko grad velik. I velik je grad i sređen, mislim dijelova ima ko svugdje, ali sve u svemu sam zadivljen Gaznim. Tako da posle ručka idemo dalje da posjetimo muzej, ratni muzej u Gazniju i još neku atrakciju i onda se vraćamo za Kabul. Stigla je moja pizza, izgleda lijepo, sad ćemo probat, nadam se da nije ljuta, ali baš lijepo izgleda. Prijatno. Završili smo sa ručkom, sad idemo prema ratnom muzeju. To je muzej gdje su
Talibani izložili sve tenkove koji su srušili Amerikancima i njihovim saveznicima u ratu od američke okupacije. Pa sad ćemo tamo da vidimo kako to izgleda. Stigli smo na lokaciju. Ovo je neka, hajmo reći, psihološka igra i s ovim tenkovima na starom gradu što sam snimio, što se vide, i sa ovim tenkovima što su izloženi baš pored puta, da je to neka igra psihološka u smislu da hoće da pokažu svijetu da se bore protiv svakog i da će se za svoje boriti, što je donekle opravdano. Tako da gore imamo sovjetske tenkove, a ovdje su američki, sve što su srušili. Tako da, sve svi kako to izgleda. To je, imamo na ovoj dole strani, imamo, to je ulica i imamo te tenkove. Znači to su sve tenkovi koji su srušeni američkoj vojsci i njihovim saveznicima, NATO alijansi koja je bila. Tako da nekako hoće da pokažu svijetu da će se i dalje boriti i da su se borili krenuši od 70-ih protiv Sovjeta, pa da su se borili 20 godina sa Amerikancima i da su se spremni valjda i dalje boriti ako ko napadne ili ako s nekim dođu u konflikt. Tako da ovo su tenkovi. Pokušat ću doći na nekle tenkovi i oklopna vozila. Ovo je ovdje helikopter koji je baš uništen, ali pogledajte kako to izgleda i kakvu poruku oni šalju. Ali vrlo lijepo, jer su na gore gdje sam snimao dva sovjetska tenka su postavljena baš na obronku brda gdje bi se moglo iz grada vidjeti i da koji ovo ovdje. Vidite kako ovo je nedavno, kažu, napravljeno, ovo nije bilo, ali je veoma dugo, skroz dole do ove ulice to ide i na drugoj strani. Otiću skroz do kraja dole da vidite. Ima raznih oklopnih vozila i tenkova od svih članica NATO-a koje su ratovale ovdje, gotovo svih, i naravno američkih. Tako da vidimo i razne modele. Nažalost, ne mogu tamo da dođem bliže zbog blata i vode. Evo ovdje mogu proći, pa ćemo nekako snimiti. Ovo je baš, kao što vidite, ovo je prometna ulica i koliko dnevno ljudi, možda stotine, prođu i vide ovo, i kogod dođe tu, prolazi, to može ovo sve da vidi. To su. Sad sam došao bliže pa ću probat nekako da sad da vidimo kako ćemo proći. Vidite to. To baš izgleda veliko. Ali moram paziti, ovdje je svuda blato, voda, da ne bi pao. Vidjeli smo do sad jedan tank i sva ova oklopna vozila. Možda su gore tenkovi.
Stvarno je dugo. Sigurno je preko, na ovoj strani je preko kilometra duga ova postava. Sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo kako ide na drugoj strani, ali prvo da ovo sve obiđemo kad smo već tu. Tako da snimit ćemo i drugu stranu. Kad se budem vraćao pokušat ću da izbrojim koliko je na ovoj strani na ovih oklopnih vozila, a koliko je na drugoj strani koja je isto tako duga, ja mislim ko i ova. A imamo dole još. I baš me zanima cifra koliko je ukupno, mada ovo nije ukupan broj, ovo je vjerovatno što je bilo u Gazni provinciji oko Kabula i to, jer za 20 godina rata je puno više tih. Pogledajte kako to izgleda. Popeo sam se na jedno ovo oklopno vozilo da snimim. Sad ću se vratiti dole i usput prebrojati koliko ima, pa idem na drugu stranu. Na ovoj strani imamo 33 transportera, jedan helikopter i dva, kako se oni već zovu, mitraljezi ili šta su već. Tako da idemo sad na ovu stranu da snimimo koliko ima, šta ima, pa da javim. To odavde kreće, također je, kako se on zove, ili je tank ili ne znam, nisam baš upućen. Je li ovo top ili nije, šta je već. Ovo je baš tank. To znam 100% da je tank. Ovo je isto, ali nema nigdje vojne odznake čiji je tank, ali također ovo. Slobodno napišite u komentaru ako sam nešto pogrešno rekao, jer stvarno ne znam šta je šta. Tako da ovo što znam, pogledajte ovog, ovo je tank. To je neki veliki, ali vidi se da su ga dovezli odnekle jer dosta, skoro ništa nema na njemu, samo kostur. Dok ovaj je pun oštećenja. Vidite samo koliko je to debelo, a opet su geler ili šta je već, šarpeli, kako se zovu, prošli. Kako je to? Od ovog su ostali samo dugmici. What's that mean? Keep this weapons that show that we defend it. Kako što sam i rekao, ovo je napravljena od, pogledajte ovo, ovo je napravljena ko spomenik neki, ali je napravljen od, mislim da su ovo tenkovske čahure. I napravili su i ovdje što piše da su ih oni srušili. Šalju jasnu poruku
da će se protiv svakog boriti. Vrlo nekako pametna psihološka poruka i sa onim tenkovima i sa ovim. Ovo je isto, ne znam kako se zove, da ne lupam. Tako da, to je. Ovdje ne mogu da prođem. Vidite gore koliko ima, gdje je, ako vidite, onako žuta gore vrata, to je kraj ulice i na onim dole se ne vidi baš, isto su vrata, znači to je baš duga ulica i prometna ulica. Evo na ovom gore se vidi. Pogledajte gdje je napravilo, koliko je to debelo. I da je probilo. Ovdje isto. Ovdje ima na dosta mjesta. Pogledajte tu. Evo tu. To je ono što se vidi. Evo idemo još dole da dozavršimo i da onda zbrojimo koliko ima. Mada, ako uzmemo u obzir da je više ovih oklopnih vozila, transportnih, kako se već zovu, nego tenkova. Tenkova imamo, ajmo reći, 4-5, čini mi se. Ovo su sve, ova, jesu li to transportna, šta su već, ne znam. Tako da, malo je tenkova onda srušeno u ovoj eri, više je ovih, vjerovatno su ovo vozila koja su patrolirala kroz ova mjesta ovdje, kroz sela, kroz gradove i da su vjerovatno naletili na neka eksplozivna sredstva i da su tako srušena. Ova je, vidi se da je gorio, pogledajte kako prednji dio je baš gorio i pogođen je, čini mi se, sa one strane ili ne, ajde vidjet ćemo. Jest, tamo vidite gdje je pogođen. Ovaj je isto gorio. Tako da, evo ovo gore što je bilo tamo izloženo bez ovog vozila, ali i dalje ne znam kako se zove. Sad ćemo opet izbrojati koliko ima čega i onda imam volju da u onaj prvi tank uđem da vidim kako je unutra, ako mognem. Na ovoj strani imamo 29 oklopnih vozila, 7 tenkova i 3 topa, ili kako se već zovu, tako da to je to što se tiče ove destinacije. Sad ćemo da imamo gdje idemo dalje, pa se javim. Nakon posjete muzeju tenkova u Gazniju nismo više nigdje otišli iz razloga što je bilo kasno i odlučili smo da krenemo nazad za Kabul. To bi bilo to što se tiče ovih destinacija, obilazaka. Sutra sam još u Kabulu, idem nazad kući, polako se pakujem i ovdje sam još 12 sati, javim se sutra. Laku noć.